Dobar vam dan na početku vijesti. Poboljšava se kvaliteta zraka na području grada Osijeka, Brijesta i Antunovca, a od sutra počinje nastava u svim srednjim i osnovnim školama. Trend pada prisutnosti toksičnih i nadražujućih spojeva se nastavlja, pa su tako i izmjerene vrijednosti formaldehida na većini lokacija u značajnom padu. Sustavno se radi i na utvrđivanju uzroka požara koji je trenutno aktivan na 1000 četvornih metara središta samog izbijanja, a taj će se dio sanirati nakon što sutra vještaci Centra za forenzička ispitivanja Ivan Vučetić uzmu posljednje dokaze. Vatrogasci su jučer napravili znatne pomake u sprječavanju širenja požara, no i utvrđivanju uzroka, te su nakon izuzimanja dokaza krenuli s nabacivanjem zemlje te saniran dio uz zapadnu ogradu same tvornice. Uzorkovanje tla i hrane na području pogođenom dimom i svime što on sadržava je obavljeno, a nakon dobivanja rezultata više će se znati o mogućim načinima sanacije tla. U svemu tomu uvelike će pomoći projekt Fakulteta agrobiotehničkih znanosti i Osječko-baranjske županije koji se bavi upravo mikroplastikom u tlu. Fazos već neko vrijeme provodi monitoring svih tala Hrvatske na osnovu kojega će se kroz istraživanja pokušati doći do odgovora koji sojevi mikroorganizama mogu pomoći u razgradnji mikroplastike. Znanstvenici naglašavaju kako činjenica da je plastika gorjela i proizvela kemijske spojeve dodatno otežava situaciju jer ti spojevi usporavaju razgradnju koju provode mikroorganizmi. Samim time veće su šanse da se ona pretvori u nanoplastiku koja ulazi u biljke, a njihovom konzumacijom i u ljudski organizam. U organizaciji Hrvatskog arheološkog društva paralelno je u Belom Manastiru i Osijeku održan godišnji znanstveni skup pod nazivom Tisućljeća među rijekama, arheologija međuriječja, u sklopu kojeg je održana tradicionalna svečana dodjela nagrada društva. Nagrada za životno djelo Don Šime Ljubić, koja nosi ime legendarnog znanstvenika, dodijeljena je Bruni Kuntić-Makvić, dok su godišnje nagrade Josip Brunschmid dobili Mate Parica za monografiju prapovijesne maritime konstrukcije Dalmacije i Kvarnera, te Ina Miloglav za opću popularizaciju hrvatske arheologije organizacijom Velike međunarodne konferencije u Zagrebu. U sklopu proslave u Arheološkom su muzeju Osijek u suradnji sa zagrebačkim kolegama otvorene dvije izložbe, i to Arheologija iz zraka te Tisućljeća među rijekama, Arheologija međuriječja, o najnovijim arheološkim istraživanjima na području Baranje. U Kulturnom centru Osijek otvorena je izložba Nevidljive slike, koju čine radovi slijepih i slabovidnih osoba. Ova izložba dio je obilježavanja nadolazećeg Međunarodnog dana Bijelog štapa, kojem je cilj skrenuti pozornost javnosti na kvalitetu života slijepih i slabovidnih osoba. Na izložbi su predstavljene taktilne slike nekolicine autora s područja Osijeka, izrađene pod stručnim vodstvom profesorice Tanje Parlov iz Zagrebačkog centra za odgoj i obrazovanje Vinko Bek. Izložba ostaje otvorena do 21. listopada, a ulaz je besplatan. Nakon 13 neprekidnih sezona u Premier ligi, košarkaši vrijednosnica Osijek nisu uspjeli u prošlom prvenstvu prve lige izboriti povratak u elitni razred hrvatske košarke. U međuvremenu je na trenersku klupu vraćen iskusni splitski stručnjak Domagoj Kujundžić, koji je prije nekoliko sezona ostavio dubok trag vodeći Brokere do petog mjesta u Premier ligi sezone 2018-2019. Pred Kujundžićem je sada još veći izazov u konkurenciji vrlo kvalitetnih 14 prvoligaša izboriti povratak u Premier ligu, a put počinje domaćinstvom iskusnoj momčadi zagrebačke Hermes Analitike. Visoke ambicije i sastav momčadi, koja je kombinacija iskustva i domaće mladosti, predstavili su sportski direktor Renato Martinko, trener Kujundžić te najiskusniji igrač 38-godišnji Veljko Budimir. Susret vrijednosnice Osijek Hermes Analitika na rasporedu je u utorak od 17 sati u maloj dvorani Gradski vrt. Prognostičari nam za sutra najavljuju djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku. Iako će biti većinom stabilno, uz povremeno više oblaka, lokalno postoji i mogućnost za malo kiše. I dalje će biti iznad prosječno toplo. Vjetar će u unutrašnjosti zemlje biti slab. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima bit će između 9 i 14 Celzijevih, dok će se najviše dnevne kretati od 22 do 27 stupnjeva. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u vijestima. Hvala vam lijepa na gledanju i vidimo se ponovno u Dnevniku u 18.